Čajkovski i Tomislav Tomašević. U 16 godina Zagrebačka gradska uprava i gradska skupština nisu bile u stanju riješiti pitanje smrada u Novom Zagrebu. Mi stanovnici Novog Zagreba, kad god puhne južina, trpimo nevjerojatan neopisiv smrad. Dugavo, dugave, travno, zapruđe, Jakuševec, utrine. Ako je južina jača, onda smrdi i preko Save. Više od 50.000 ljudi trpi redoviti smrad. To je smrad neefikasne, jalove gradske uprave. 16 godina, a ova skupština 4 godine nije bila u stanju napraviti ništa po tom pitanju. Dakle, kvaliteta života stanovnika Novog Zagreba je drastično ugrožena jalovošću ovakve vlasti. Ova vlast se preslaguje već 16 godina. Isti akteri se preslaguju u različitim formatima i različitim kombinacijama da bi eksploatirali gradske resurse. Ali nisu u stanju spasiti 150 miliona kuna godišnje koji se bacaju na Jakuševac i smrde, smrde li ga smrde. Kuna vrijednih sirovina na odlagalište Jakuševec, a u isto vrijeme stvara ekološku bombu koja smrdi i građanima Novog Zagreba. Zapravo se ova vlast ponaša prema građanima Novog Zagreba kao prema građanima drugog reda, koji zapravo nemaju kuće u prvi red do mora, nego imaju kuće u prvi red do smeća. Baš me zanima da je kojim slučajem odlagalište otpada na, recimo, u podsljemenskoj zoni, uvjeren sam da bi gradska vlast za nekoliko mjeseci riješila ovaj problem. Međutim, pošto je to daleko od očiju i daleko od nosa gradskim zastupnicima, već 16 godina pitanje odlagalište Jakuševec nije riješeno. U isto vrijeme, ovaj saziv gradske skupštine, evo danas na zadnjoj sjednici gradske skupštine, je stavljena točka dnevnog reda oko izmjena prostornog plana, kojim je stavljena izgradnja spalionice otpada u Resniku. To nije nikako rješenje za pitanje odlagališta Jakuševec, to je najgore moguće rješenje za odlagalište Jakuševec, jer se radi zapravo o gradnji spalionice koja je iznimno skupa, govorimo o trećini proračuna cijelog grada Zagreba, znači oko 3 milijarde kuna. U isto vrijeme je štetna za građane grada Zagreba, zdravstveno znači štetna. U isto vrijeme je ekološki štetna jer se spaljuju umjesto da se koriste vrijedne sirovine koje se mogu vratiti u sustav proizvodnje. Međutim, ova skupština i dalje to gura. Mi kao politička platforma Zagreb je naš ćemo zatvoriti odlagalište Jakuševec konačno i isto tako ćemo uspostaviti sustav odvojenog prikupljanja otpada na kućnom pragu, te isto tako promijeniti sustav naplate odvoza otpada koje se sada naplaćuje zapravo po paušalu bez obzira na to koliko količinu otpada građani proizvede. Ako Uber Endorima taj smrad, možda ne bi dva dana trajao. Ja mislim da ne bi trajao ni dva dana. A možda ovi ljudi ne znaju, a tamo su pomagali da se srede Kumerovi dvori, a ovdje neće pomoći 100.000 ljudi da prestanu ono trpiti smrad. I nas pustili, samo da im pokažemo. Samo da nećemo da to je vidite da nismo nasilni. Mi da hoćemo bi sad išli u proboj sa stiropornim plačicama, ali nismo miroljubivi, dajte da samo pokažemo plačice. Pa ništa. Hoćemo probati ili... Pa mislim, što...